U ime Otca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama, draga braćo i sestre, danas je Uskrs, zajedno smo, ako ne fizički, ona duhovno, ali putem slike i tona preko interneta. Ujedinimo se u molitvi, danas na najveći naš blagdan, slušajmo pomno poruke iz svetih čitanja i slavimo zajedno svete tajne da bismo izišli jači, da bismo danas postali odlučniji, da bismo donijeli neke dobre odluke. Ali ponajprije se pokajmo da bi Božje milosrđe pokrilo sve naše grijehe. Ispovjedam se Bogu svemogućemu i vama, braćo, da sagriješih vrlo mnogo mišlju, riječju, tijelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju vas, Devicu, sve anđele i svete i vas, braćo, da se molite za me, Gospodinu. Smilova nam se sve mogući Bog, otpusti nam grijehe naše, preveo nas u život vječni. Sve Otcu
Pomolimo se. Bože, Ti si danas po svom jedinorođencu pobjedio smrt i otvorio nam pristup vječnom životu. Zato slavimo blagdan njegova uskrsnuća. Obnovi nas, molimo, svojim duhom i daj da im uskrsnemo svjetlo života. Po gospodinu našem Isu Kristu, sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, po sve vijeke vjekova. Amen. Čitanje dijela apostolskih. U one dane prozbori Petar. Vi znate što se događalo po svoj Judeji, počevši od Galileje, nakon krštenja koje je propovjedao Ivan. Kako Isusa iz Nazareta Bog pomaza Duhom Svetim i snagom, njega koji je, jer Bog bijaše s njime, prošao zemljom čineći dobro i ozdravljajući sve kojima bijaše ovladao đavao. Mi smo svjedoci svega što učini u zemlji Judejskoj i Jeruzalemu. I njega smakoše, objesivši ga na stup. Bog ga uskrisi treći dan i dade mu da se očituje, ne svemu narodu, nego svjedocima od Boga predodređenima, nama koji smo s njime zajedno jeli i pili, pošto uskrsnu od mrtvih. On nam i naloži propovijedati narodu i svjedočiti. Ovo je onaj koga Bog postavi za suca živih i mrtvih. Zanj svjedoče svi proroci, da tko god u njih vjeruje po imenu njegovu, prima oproštenje grijeha. Riječ Gospodnja. Zahvaljujte Gospodinu, jer je dobar. Zahvaljujte Gospodinu, jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Zahvaljujte Gospodinu, jer je dobar, jer je vječna ljubav njegova. Neka rekne dom Izraelov, vječna je ljubav njegova. Zahvaljujte Gospodinu, jer je dobar. Zahvaljujte Gospodinu, jer je dobar, jer je vječna Gospodnja se uzdignu desnica, Gospodnja se proslavi desnica. Ne, umrijeti neću, nego živjeti i kazivati djela Gospodnja. Zahvaljujte graditelji, postade kamen za glavni, Gospodnje to je djelo, kakvo čudo u očima našim. Zahvaljujte Gospodinu.
Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Kološanima. Braćo, ako ste se uskrsnuli s Kristom, tražite što je gore, gdje Krist sjedi s desna Bogu. Za onim gore težite, ne za zemaljskim. Ta umrijeste i život je vaš skriven s Kristom u Bogu. Kad se pojavi Krist, život vaš, tada ćete se i vi s njime pojaviti u slavi. Riječ Gospodnja. Žrtvi uskrsnici slavu, pjevajte krštenici, odkupijanje Otce, Isus nevini s Otcem, pomiri nebeski grešne ljude. Smrti život u dvoboj, čudni pođoše tada, v oči vih umrije i živada. O Mario, što je oko vidjelo tvoje, grob vidje živoga Boga i u slavi njega uskrsloga. Dva anđela bjela i plato z Božjeg tijela, usta Krist moje ufanje u Galileju pred vama će. Znamo Krist je uskrsnuo, u istinu danas naš kralju smiluj se, smiluj nas. Žrtvovan je Krist, Paska naša, zato svetkujmo u Gospodinu. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje svetog evanđelja po Ivanu. Slava tebi, Gospodine. Prvog dana u tjednu rano ujutro, još za mraka, dođe Marija Magdalena na grob i opazi da je kamen s groba dignut. Otrči stoga i dođe k Šimunu Petru i drugom učeniku koga je Isus ljubio, pa im reče: Gospodina iz groba uzeše i ne znamo gdje ga staviše. Uputiše se onda Petar i onaj drugi učenik i dođoše na grob. Trčah obojica zajedno, ali onaj drugi učenik prestignu Petra i stiže prvi na grob. Sagnuv se, opazi povoje gdje leže, ali ne uđe. U to dođe i Šimun Petar koji je išao za njim i uđe u grob. Ugleda povoje i platno gdje leže i ubrus koji bijaše na glavi Isusovoj, ali nije bio uz povoje, nego napose smotan na jednome mjestu. Tada uđe i onaj drugi učenik koji prvi stiže na grob i vidje i povjerova. Oni doduše još ne upoznaše pisma da Isus treba da ustane od mrtvih. Riječ Gospodnja. Slava.
Draga braćo i sestre, ovaj prekrasni uskrsni dan slavimo u ozračju odjeljenosti, slavimo izolirani jedni u drugi, slavimo sa čežnjom u srcu i s molitvom da sve ovo što prije završi. U nama živi nada, mi smo i oni koji čeznu za znakovima nade, da vide kako se danas obično to kaže svjetlo na kraju tunela, neki znak da će ovo prestati. Ali trebamo proći još jednom te tišine, te subote bez Isusa, ta iskušenja, tu odjeljenost, taj naoko gubitak i propast svega, da bismo otkrili kao i učenici ono rano ujutro, kako čitamo u današnjem tekstu Evanđelja po Ivanu, u 20. glavi Marija Magdalena dođe na grob i opazi da nema kamena na grobu i vrati se s tvrdnjom da nema Isusa, da je grob prazan. I onda trče Petar i onaj drugi učenik, a to je Ivan. To su mladi ljudi koji su imali 30 godina, rekli bi šprintaju do groba, do te pećine u kojoj je stavljen Isus, i iznenađeni vide da je sve uredno pospremljeno, da nema Isusa i da su ostali zatečeni i povjerovaše. Što su povjerovali učenici? Iako oni nisu poznali pismo da Isus treba da ustane od mrtvih, vidjeli su čudo i povjerovali. Tako je završila ta subota za Židove, najsvetiji dan, koji će zamijeniti upravo ovaj prvi dan nakon subote, koga mi zovemo nedjelja, i slavimo ga kao najveći dan u spomen na Kristovu uskrsnuće. Taj dan je uveo car Konstantin još 321. godine kao blagdan i kao zamjenu za subotu. Taj hrabri čin i vjera crkve da je uskrsnuće veća i od subote i od stvaranja, da je nedjelja upravo taj najveći dan, želilo se naglasiti važnost uskrsa. Važnost otkupljenja koje je veće od stvaranja. Postoje i neke grupacije i sekte koje još uvijek slave subotu, jer je neprihvatljivo da je biblijski tekst o stvaranju upravo subotu proglasio danom odmora, ali za kršćane svetost subote je nadiđena slavom uskrsnuća. I ovaj prazni grob i učenici koji su povjerovali nam pokazuje kako su oni koji su bili slabe vjere, oni koji su sumnjali, odjednom stekli neku snagu, makar je sve izgledalo izgubljeno, makar je otkupljenje i Isusov životni put izgledao kao neuspjeh. Sve se završilo na najgori mogući način, poniženjem na križu, ali sve se pretvorilo u pobjedu. Mi danas kao kršćani želimo tu pobjedu. Dok vidimo papu Franju sama na trgu Svetog Petra, oni beskrajni veliki prostori i sam ostarjeli papa, u nama se nekako okreće sve, okreće se cijela povijest. Dok vidimo kamione koji u Bergamu u Italiji voze sanduke s mrtvima, pitamo se
što sada? Kako sada? Čini nam se da je sada trenutak vjere. Samo vjere. Nemamo vremena za besplodne rasprave. Nemamo vremena za traženje krivca. Nemamo vremena za mudrovanje. Treba nam živa vjera da će Gospodin, kao što je pobjedio smrt, pobjediti, dati nam snage da pobjedimo i ovo iskušenje. U jednoj od najljepših slika uopće nastali freska Piera della Francesca, Krist ustaje iz groba sa zastavom kao pobjednik. U borbi života i smrti Krist je pobjedio. Tako i glasi prastari crkveni himan: svetoj žrtvi uskrsnici, dajte slavu krštenici, janje ovce oslobodi, Krist nas grešne preporodi. Sa životom smrt se sasta i čudesna borba nasta, vođa živi pade tada i živi živcat opet vlada. Mario, o reci što je, što ti oko vidjelo je. Groblja vide Krista Boga, svijetlu slavu uskrsloga. Anđele i platno bijelo, u kom bješe sveto tijelo, ufanje mi uskrslo je. Krist moj, Gospodi sve moje. Evo taj himan upravo govori o borbi koju mi trebamo također s vjerom u Krista se boriti i povjerovati. Spasenje nas je Božje djelo, ali ne ide bez naše suradnje, bez moje i tvoje suradnje. A ta suradnja jeste ponizna odgovornost. Ta odgovornost jeste da solidarni budemo i kad nam odgovorni ljudi u zemlji nalažu da ne idemo, da čuvamo stojanje, kako se trebamo ponašati, kako trebamo štititi sebe i druge. To je odgovornost i to je ponizna odgovornost. I to je naš doprinos. Ako već nismo heroji na prvoj liniji, onda barem učinimo iz ove druge linije pomoć, da ona prva linija ne bude preopterećena. Ako se već divimo ljudima koji su na prvoj liniji borbe, mi budimo solidarni. Među se solidarni. Pretvorimo, dakle, danas svoje stanove u crkve, svoje kuće u katedrale, svoje razgovore u molitve, svoje odnose u istinsko zajedništvo, tada ćemo vidjeti da uskrsni je uzaludan i da s uskrsnim Kristom možemo se uhvatiti u koštac i sa ovim iskušenjima i znamo da ćemo poput onog Isusa na freski Piera della Francesca ustati mi iz ovoga groba sumnji, besplodnih rasprava, naše nemoći, našeg nepovjerenja, ustati i vjerujem poći naprijed. Bog voli svijet i neće dopustiti da mi, ni ovi 7,5 milijardi ljudi na ovoj kugli zemaljskoj propadne. Bog voli čovjeka. I zato ga je spasio i došao i otkupio. Vjerujemo da to otkupljenje vrijedi i za ovu situaciju, i za nas, i za cijeli svijet. Molimo Krista da nama i cijelom svijetu upravo dade to spasenje svim tim ljudima bez razlike na rase, boje kože, zemlje,
jezike, kulture, svim ljudima, svi su Božja djeca i za sve je Krist uskrsnuo. Amen. Vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, rođenog od Oca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena, nestvorena, istobitna s Ocem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas, ljudi, i radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetomu od Marije, Djevice, i postao čovjekom, raspjet također za nas, mučen i pokopan, i uskrsnuo treći dan po svetu pismu, i uzašao na nebo, sjedi s desne Ocu, i njegovu kraljestvu neće biti kraja, i u Duha Svetoga, Gospodina i životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno slavi, koji je govorio po prorocima, jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu, ispovijedam jedno krštenje za oproštenje grijeha, iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Amen. Pomolimo se nebeskom Ocu da nam u ovim danima iskušenja, izolacije i neizvjesnosti da snagu vjere uskrsnuće, kako bismo i danas mogli svjedočiti njegovu prisutnost među nama. Za crkvu, da po svojim članovima i u ovom mraku u kojem svijet hodi, bude svjetlo i putokaz, molimo te. Gospodine, usliši nas. Da nas i cijeli svijet sačuvaš od ove opasne zaraze, jer smo tvoj narod koji griješi, ali i žudi za tobom, molimo te. Neka duh solidarnosti sa Zagrebačkom nadbiskupijom, s ljudima u Zagrebu i okolici, kojima je potres oštetio domove i crkve, te uzdrmao dušu i osjećaje, bude među nama, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za one koji su oboljeli od ove zaraze, da strpljivošću i predanjem pobjede bolest i vrate se prijašnjim dužnostima, molimo te. Gospodine, za liječnike, medicinske sestre i braću i sve koji dvore bolesnike, da svoju pomoć vrše kao apostolat i tako bodre bolesne vedrinom i nadom na njihovim licima, molimo te. Gospodine, usliši nas. Za sve pokojne koji su nas napustili, posebno brojne žrtve COVID-19, da ih tvoj sin Isus pridruži uskrsnulima, molimo te. Gospodine Bože naš, primi molitve svoje zajednice, koja te zaufano moli za pomoć u ovim kušnjama koje snalaze. Osposobi nas da ne klonemo duhom ili se obeshrabrimo u sumnjama, nego nam daje vedro pouzdanje po Kristu Gospodinu našemu. Smrt savlada, ovaj dan.
Molite, braći i sestre, da moja vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu sve mogućemu. Primi ovu da Gospodin žrtvu iz svojih ruku, na hvalu i slavu svojega imena i na korist nama i čitavoj svojoj svetoj crkvi. Primi, Gospodine, da što ga na dan vazma radosno prinosimo za žrtvu, kojom se Tvoja crkva na novo rađe hrani po Kristu, Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito u ovo danas svečanije slavimo, kad je križ žrtvova naš vazmeni jaganjac. On je naime pravi jaganjac, koji oduze grijehe svijeta. Svojom smrću on je uništio našu smrt i svojim uskrsnućem obnovio na živo. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosno vazmenom radošću, a i višnje sile i s njim anđelske vlasti zajedno pjevaju pjesmu Tvoje slave, govoreći bez prestanka. Uistinu, sveci Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje Tvoje slavi, jer po svome Sinu Gospodinu našem, Isusu Kristu, djelotvorno snagom Duha Svetoga, svom daje život se posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod, da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga te smirno molimo, Gospodine, udose se tim istim duhom posvetiti ove darove koje ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, Gospodina našeg Isusa Krista, koji nam je povjerio slaviti ova otajstva. One noći, kad je bio predan, on uze kruh, tebi zahvali, tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, tebi zahvali, tebe blagoslovi
i dade učenicima svojim govoreći, uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Tvoju smrt, Gospodine, navještamo, tvoje uskrsnuće slavimo, tvoj slavni dolazak iščekujemo. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za tebe da zadobimo baštinu s tvojim odabranicima, s blaženom Djevicom Bogorodicom Marijom, blaženim Josipom njenim zaručnikom, blaženim apostolima tvojim i slavnim učenicima i sa svima svetima. Uzdamo se da će njihov zagovor kod tebe uvijek pomagati. Molimo te, Gospodine, da ova žrtva našeg pomirenja bude za mir i na spasenje svega svijeta. Crkvu svoju na putu zemaljskom utvrđuju vjeri i ljubavi zajedno sa slugom svojim papom našim Franjom, biskupom našim Matom, sa zborom biskupa i sveukupnim svećenstvom i narodom što se ga sebi stekao. Usliši molitve ove svoje zajednice koja tvojom milošću ovdje pred tobom stoji. Sve sinovi i kćeri svoje širom svijeta ti, blagi oče, milostivog sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji prijeđaše u tvoje ljubavi s ovoga svijeta dobrostivo primi u svoje kraljestvo gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi po Kristu našem gospodinu po kojemu sva dobra svijetu daješ. O Kristu Iskristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Ujedinjeni, braće i sestre, u zajedništvu molitve, u zajedništvu pouzdanja uskrslog pobjednika nad smrću, pjevajmo zajedno. Oče naš, koji jesi na nebesima, sve. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo mir ove naše dane, da pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od svih nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljestvo i slava i moć u vijekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj mir i jedinstvo kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas za s vama. I s duhom Tvojim.
mir uskrslog Krista poželimo jedni drugima. Evo jaganca Božjega, onoga ako oduzima grijehe svijeta. Blago nama jer sam pozvan na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uđeš pod krov moj, nego samo reci riječi i reći duša moja.
Pomolimo se. Bože, obnovio si svoju crkvu vazbenim otajstvima, štiti je trajno svojom dobrotom i privedi k slavi uskrsnuća po Kristu, Gospodinu našemu. Evo nekoliko obavijesti, draga braćo i sestre. Danas je 12. travnja, Uskrs. Vama i svima vašima, svima koji živite u izolaciji, svima kod vaših, u vašim kućama, osobito onima koji su odsutni daleko, želimo sretan ovaj Uskrs. Sretan Uskrs svima koji nas pratite putem internetskih veza. Neka znate da niste sami i vjerujemo da i mi nismo sami, jer smo s vama zajedno u molitvi. Zato možemo slaviti, makar se srce grči u nama, ali nada je jača od svih naših ljudskih slabosti. Neka tako i ostane. I do daljnjega ćemo biti odgovorni. Slavit ćemo mi se bez naroda, ali sve će biti izrečene po vašim nakanama kako su upisane. U utorak u 19 sati imat ćemo pobožnost svetom Antunu i molitvu i zagovor ovoga Božijega ugodnika da nas on štiti u ovo vrijeme koronavirusa. Mi smo vam na raspolaganju, iako župni ured ne radi. Kad god je nešto hitno, kad je nešto potrebno i kad treba na dostojanstven način sve to obaviti. Potičemo vas da nas pratite svojom molitvom i u zajedništvu vašeg obiteljskog doma. Sada nakon blagoslova mi ćemo blagosloviti hranu. Taman još malo pa će ručak, pa i vi. Pripravite na svom stolu hranu i dok mi ovdje budemo blagoslovili i vi imajte u svojim, imate sigurno svi vi ili većina blagoslovljenu vodu, pa poškropite u znak uskrsnog blagoslova hranu koju ćete blagovati. Neka nam ona bude upravo znak Božje prisutnosti, Božje hrane i zahvalnosti koje nas Bog hrani. A sada ćemo izmoliti svečani blagoslov za sve vas. Gospodin s vama. U ovoj svetoj vazbenom danu blagoslovio vas mogući Bog i čuvao svakoga grijeha. Amen. Bog vam blagoslovio uskrsuće svog jedinca, on neka vam daruje besmrtnost. Nakon blagdana muke Gospodnje, vi što radosno uđoste u vazbeno slavlje, prispeli sretno svi zajedno vječnome uskrslu. Amen. I blagoslov Boga se mogućega, Oca i Sina i Duha Svetog sašao na vas i ostao vas za s vama. Amen. Idite u miru, haleluja, haleluja. Bogu hvala. Draga braći i sestre, Uskrs je blagdan obnove čovjeka i svijeta. Kristovom smrću i uskrsnućem otkupljen je čovjek i cijeli svemir. Počelo je sveto proljeće svijeta. Zato nam od sada valja živjeti novim životom. Od sada nas svaki obrok posjeća i poziva na gozbu tijela i krvi Kristove, na ljubav koju Isus pokazao na posljednoj večeri i na lomljenje kruha u kojem su učenici prepoznali uskrslog Gospodina.
Pošto smo po svetim sakramentima krštenja, ispovjedi Euharistije s Kristom uskrsnuli na novi život, neka nam ovaj blagoslov jela bude znak te novine, da u blagovanju te blagoslovljene hrane, u zajedništvu ljubavi, u obitelji, za obiteljskim stolom, budemo trajno povezani s Gospodinom i živimo kao novi ljudi. Molimo sada zajedno molitvu Gospodnju prije obroka. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdani daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Bože, Ti si po smrti i uskrsnuću svoga Sina Isusa Krista obnovio ljudski rod i cijeli svemir. Blagoslovi svu hranu koju Tvoji vjernici imaju na svojim stolovima, koju će blagovati. Daj da svi koji je blaguju, ustrajaju u Tvojoj milosti i da žive kao novi ljudi po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Blagoslovi vas se mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Sretan Uskrs svima i dobar tek. Amen.